Rješavamo zadatke školska godina ljeto 2022. I viša je niža razina, zadatak pod 12 na višoj i pod 10 na nižoj razini. Kaže, čemu je jednaka duljina polumjera kružnice opisane trokutu? To ste učili u šestom ili sedmom razredu, crtali ste ko ludi. To mi je najgledaniji video na YouTube-u. Opisana i upisana kružnica trokutu. Dakle, šta radimo? Napravit ćemo simetrale stranica. Zabijemo tu šestar, povučemo jedan polumjer koji mora biti veći od pola ove stranice, duljine ove stranice, zacrtamo gore dole, u kontravrh zacrtamo, isto tako za bar dvije stranice napravimo. Recimo da se ovdje sjeku, spajamo ove točke, evo i tu se sjeku, spojimo ove točke, ovdje nam je sjecište simetrala stranica, jako sam dobro crtao. Uzmemo udaljenost od središta, od sjecišta simetrala stranica do jednog vrha i opa, povučemo, nacrtamo krug ili izvučemo kružnicu. Jel? I što smo dobili? Znači, sjecište simetrala stranica. Simetrala stranica, znači udaljenost od sjecišta simetrala stranice trokuta do vrha trokuta je polumjer kružnice opisane trokutu. Upravo sam to sad dokazao. Kao što vidimo, to je to. Sjecište simetrala kuteva do vrha je polumjer upisane kružnice. Upišite ovo u YouTube, pokazat ću vam, ili idemo crtati, zacrtamo neki ovako. Odavde je polumjer, nacrtamo simetralu kuta i još jednu, dobili bi tu negdje i ucrtamo polumjer upisane kružnice. I to je to za ovaj zadatak, 12. na višoj razini, 10. na niže razini. Da li je ovo teško? Pa vjerojatno, vjerojatno i je. Trebali bi se sjećat, neko bi vam to trebao došapnuti, to je teorija. Ali, interesantno, jel? Interesantan izbor zadatka. Ajde, mislim, to svi moramo znati, a da li znamo, pogotovo ove strukovne škole. Puno filozofije ove godine. To je to.